Online izvedbom pjesme Za dobra stara vremena od novih fosila članovi limene glazbe Lašvanova Bila i vokalnog sastava Dive, dok su na snazi bile mjere prirodne nesreće, želili su poslati poruku kako što prije žele okončati pandemiju i nagovijestiti bolja vremena i ponovne susrete. Kao i svima, bilo im je onemogućeno normalno funkcioniranje, ali su aktivnosti u Hrvatskom kulturnom centru Nova Bila prilagodili novonastalim okolnostima. Ovdje djeluje glazbena škola. Glazbena škola od prvog dana krenula je sa online nastavom. Limena glazba Lašva, koja isto djeluje tu, imala je par online koncertnih aktivnosti. Vokalni sastav Lašvanske Dive od prvog dana pandemije uoči dana općine Travnik izvele su online pjesmu o Travniku, autorsku pjesmu Kazalište Mladi Korifej, koje također djeluje tu online, je nastavilo rad Mali dječji zbor. Isto tako, znači, bilo je puno posla, a ovo vrijeme pandemije iskoristili smo i za neke druge stvari. Znate kako je u kulturi. U kulturi malo vremena ima za administrativne poslove, za papirologiju, za neke projektne aktivnosti, i svo to vrijeme koristili smo baš evo za te aktivnosti. Sve počelo još godine 1995. prisjeća se Džido. Cilj im je bio okupiti sve zainteresirane toga kraja da se kroz igru, pjesmu, glazbu i scensku umjetnost njeguje nacionalna kultura i sačuva identitet. Već od prve godine postojanja pokazala se opravdanost postojanja takvog jednog centra u Novoj Biloj. Za ovih 25 godina nedavno smo pravili analizu. Napravili smo preko 2000 manifestacija. Znate što znači nabrojati 2000, a onda shvatite samo koliko je tu potrebno rada, koliko energije, koliko entuzijazma, koliko članova okupit, koliko organizacijskih poslova, nastupa, a naši nastupi nisu samo ovdje u Novoj Biloj, jer centar pokriva cijelu općinu Travnik, županiju, Bosnu, a normalno gostujemo i vani. Što se tiče aktivnosti za članove HKC Nova Bila, slijedi ljetna stanka, no radovi na uređenju doma tek počinju. Slijedi rekonstrukcija krova, projekt koji je podržala i Vlada Republike Hrvatske, uređenje njihove vanjske pozornice te još neki radovi. Tako će to kulturno središte Hrvata Nove Bile ovog ljeta zablistati u novom ruhu. Sve će to biti neki poslovi koji nas čekaju u ovo ljeto, a u ovo ljeto radit ćemo i na realizaciji projekta koji je prošao od UNDP-a, od norveške vlade. Dobili smo znatna sredstva, oko 17.000 maraka, i radi se o jačanju glazbenih kapaciteta, 5 glazbenih sastava u centru, to su male škole, i tako, znači, nastavljamo s radom i ljeti. Brojne su sekcije koje djeluju pri Hrvatskom kulturnom centru Nova Bila, kroz koju je prošlo 100 članova. Kako kažu, kulturno su obogatili tamošnju lokalnu zajednicu i nijedan bitni javni događaj u općini Travnik pa i šire nije prošao bez sudjelovanja barem jedne od njihovih sekcija, a često su i gosti van granica Bosne i Hercegovine.